prazdina, znači igrača koji ima Srno, oni će vam prijeti svoje očekivanja vezano za ovu prvenstvenu utakmicu, a s obzirom na kratkoću vremena i činjenicu da se već utorak igra izrazna utakmica Kupa BiH protiv Orašja, iako nije običaj, odnosno uvijek je običaj, idemo od utakmice do utakmice, pa malo ćemo se dotaknuti te utakmice. U paketu, ako se može tako kazati, utakmica na rasporedi utorak 13.30, ovo u subotu također 13.30, za ovu kup utakmicu vjerojatno će biti otvorena samo sjeverna tribina. Prijenos izravo na klubskoj televiziji i ove utakmice u subotu i ove utakmice u utorak. To sad ja prepuštam riječ gospodinu Mariju Pazinu. Dolazi Grina, posljednja plasirana momčade. Očekivanja navijača i sportske javnosti su jasna. Ništa ne dolazi obzir, nego osvajanje sva tri boda. Kako doći do njih? Pa evo, sigurno da si mi u takvom svjetlu i na takav način pripremamo zadnju utakmicu, da želimo nastaviti ovaj pozitivan niz u kojem smo u zadnje vremenu, tako da sigurno u glavama stručnog stožera, u glavama igrača ništa drugo nije nego pokušati sutra pobijediti. Sigurno da svaku utakmicu koju igramo na Pecaru, nije bitno kako se zvao protivnik, da mi uvijek idemo na tri boda, tako će biti i sutrašnjoj utakmici. Mislim da ćemo jednim ozbiljnim pristupom, znajući da svaka utakmica nosi tri boda, da ćemo najlakše doći do cilja, a to je pobjeda. Hoće li biti izmjena u sastavu nekih prinudnih? Pa prinudnih će biti, da. Mate Pehar ima tri kartona, Zvone Kožu već dugo nije u dispoziciji, ovo drugi svi su igrači zdravi, tako da sigurno na Matino mjesto će vjerojatno Jure Ivanković, bit ćemo poslije današnjeg treninga da zamijeni Matu Pehara i tamo. Dobro, Ivane, kako je stanje među igračima? Kako je li i vi dvije pobjede, ova dva susreta, prvo u ovom prvenstvenom protiv Drine, pa i jesu zadnje, ali opet za ozbiljnosti nikad dosta i naravno protiv Orašja u utorak odvrti prolazbenje kupa. Pa atmosfera među igračima je super, odlična. Mislim da bez obzira što se radi o protivniku kao što je Triga, mislim da moramo ući maksimalno ozbiljno, mirne glave i naravno da ako zabijemo gol što prije da će utakmica ući našu korist, a ja se nadam da će tako i biti. Malo razmišljanje što se tiče stručnog stožera da se možda malo ove tri utakmice kombinira ili će sutra ono što se kaže najjači koji su raspoloživi u utakmici. Pa dobro, sigurno da ostane malo prostora za neko kombiniranje, posebno ta kup utakmica i da će većina igrača iz kadra dobiti šansu i priliku ove dvije utakmice da zaigra, ali mi se pripremamo, idemo utakmicu po utakmicu, tako da nam utakmica protiv Drine sigurno u fokusu i samo smo na njih koncentrirani, tako da će sigurno igrači koji su najspremniji, za koje mi mislimo da će najbolje odgovoriti zadatku sutrašnje utakmice, dobiti šansu sutra. Još uvijek se ovdje čeka prvi službeni pogodak, evo bilo su do sad 4 asistencije, možemo li sutra očekivati i pogodak s obzirom da evo nakon svega što si prošao, forma je uspjela. Pa je, da. Nakon malo duže vremena što mi se događalo gore u Moldaviji, mogu samo zahvaliti svojim suigračima i gospodin Bazin i gospodin Musi što me dižu iz utakmice u utakmice. A gol, volio bi ga sutra zabiti, ali najbitnije da mi sutra dobijemo, da mi uđemo u mirne glave, svako od nas igrača koji će početi utakmicu i da dobijemo tu utakmicu. A ako zabijem gol, zabijem, ako ne, ne, Bože moj, ima još utakmicu.